se obratiti predsjednik stranke za Bosnu i Hercegovinu, općine Čelić, i kandidat za načelnika općine Čelić, koga podržavaju gore navedene stranke, trenutni ministar za rad, socijalnu politiku i povratak vladi Tuzlanskog kantona, gospodin Admir Hrustanović. Izvolite. Hvala. Poštovani kolege, predsjednici političkih partija, mediji, ostali predsjednici, sve vas iskreno pozdravljam i drago mi je što smo danas ovdje i da možemo zajedno sa mnom pokušati, to jest ja sam siguran, kako reče prijatelji kolege, pobijediti na ovim predstojećim izborima. Razlozi moje kandidature za općinskog načelnika postoji više, jedna od osnovnih razloga. Prvi je razlog što je općina Čelić jedna od najnazvenijih općina na području Federacije Bosne i Hercegovine i zasigurno imamo informacije najnazvenija. Drugi razlog, bitan, bez obzira kojoj političkoj partiji neka osoba pripada, bez obzira na njegove sposobnosti, da li to bio čak i mali Einstein, smatram da 22 godine vladavine bilo kojeg čovjeka je dosta. Treću stvar za koju sam prihvatio u kanturu je odlazak mladih, zahtjev strane privrednika, poljoprivrednika velikog broja građana kao i politički partner koji smo brzo našli politički dogovor, da smatramo da zajedno sa mnom i ove političke partije ovdje prisutni privici koji nam daju nezavisnu podršku, možemo doći do boljeg sutra i, kako sam pomenuo, razlog odlaska mladi ima dosta ekonomskih nezapošljavanja, međutim dosta imaju samo nepravde na ovom području općine Čelić, ali nažalost, kao što moja koleginica Merisa reče, zapošljavaju se podobni, a ne sposobni. Ja ću pokušati u kratkim crtama iznijeti programske ciljeve mene kao kandidata za načelnika i oko koga se okupile ove političke partije danas ovdje prisutni, 6 političkih partija, Demokratska fronta, Socijaldemokrati Bosne i Hercegovine, Hrvatska demokratska zajednica, Savez za bolju budućnost i Socijaldemokratska partija. Osim ovih 6 političkih partija, pri kraju su razgovori, mogu javno reći, 99% je završena priča sa pokretom demokratske akcije na nivou općine. Oni trebaju samo zeleno svjetlo potvrdu sa kantom viših nivoa, tako da smatram i ubeđen sam da će u narednih 7 dana biti potpisan sporazum sa pokretom demokratske akcije. Što hoću reći da sve političke partije, osim stranke demokratske akcije, koji participiraju na području općine Čelić, daju nesebičnu podršku meni kao kandidata za načelnika, ja sam ovom prilikom zahvaljujem kako predsjedniku političkih partija, tako i svim članom ovih političkih partija koje sam nabrojao. Prije svega, kandidat za načelnika smatra da trebamo vratiti integritet i snažanje uloge mjesnih zajednica i da građani, posebno mladi, budu ti faktori koji će odlučivati o svojoj općini Čelić, a ne ponavljam, odvojni. Druga stvar, pokušati i uraditi da općinski organi budu transparentni i da budu na usluzi građanima. Jedna od bitnih stvari što ćemo raditi jako načelnik, ako Bog da i ovi ljudi ovdje koji budu posle izbora, posle izbornoj koaliciji, moramo osnažiti udruženja građana. Moramo osnažiti udruženja građana i otvarati udruženja privrednika, poljoprivrednika i dijaspore. Uzmite u zadnjih 80 godina koji je čovjek iz dijaspore sa područja općine Čelić uležio u neku banku. Znate zašto? Zato što nema podoban teret. I kada čovjek dođe da uloži neke stotine hiljada eura ili milijone, znači nema potporu, nema podršku. Ja vam garantijem da ovo je jedina općina koju u zadnjih 10 godina nijedan naš čovjek iz dijaspore nije uložio nijednu korotinu ili marku. Dalje što ćemo raditi, ja kao načelnik i ljudi koji budu sa mnom raditi, dati punu podršku penzionerima kao jednoj od najugroženijih kategorija ovog društva i ja kao vijećnik koji sam bio u 4 mandata vijećnik, nikada u budžetu jedna korotina marka nije određena za ministarski budžet koji za penzionere i to ponavljam da je to jedina opština na području Tuzlanskog kantona gdje nema potporu penzionerima. Isto moramo više uvažavati sve tri vjerske zajednice koje žive na području općine Čelić, dati punu podršku kako materijalnu, tako i sve druge, jer
oni su okosnica naše društva, to je naše općine, jer bez tih vjerskih zajednica zajedništva ne može funkcionirati kao općina Čelić, a sama Bosna i Hercegovina je znači dio toga. Moramo, da bi sredstva financijska povukli iz inostranstva i drugi, moramo dati podršku postojećim zemljačkim zadrugama, investirati nove zemljačke zadruge. Ne postoji sredstva da neko daje iz džepa, znači sredstva se mogu samo preko projekata uvesti u poljoprivrednu proizvodnju, to jest uvesti u privrednike samo preko zemljačke zadruge same Europe. Postoji razni projekti i to moramo priliku ponoviti i ubeđen sam da nijedan projekat zadnje 4 godine općina Čelić nije povukla više od 10-15 hiljada kojih maraka, što je sramotno za jednu općinu da ne povuče ta sredstva. Šta bi još istakao? Sramotno je isto da jedna općina Čelić nema ni sa jednom općinom u Bosni i Hercegovini, a pogotovo van Bosne i Hercegovine, popratinjene s opštinjem u negdje Austriji i Njemačkoj da bi mogli privući finansijska sredstva iz tih općina koji su dosta jače od nas, što isto govori o odnosu sadašnje opštine vlasti prema drugim gradama, drugim državama i ostalim. Šta bi želio još ovo istaći? Znači, sami privrednici. Mi kao mala sredina imamo dobrih privrednika koji zapošljavaju preko 50 i 100 radnika. Raspitajte se malo kako ti privrednici funkcionišu, raspitajte se da li je tih 10, zadnjih 15, 20 godina došao neko iz opštine vlasti da pita šta mu treba i da mu da podršku. Ja kao budući načelnik i sa političkim partijama koji budu zajedno sa mnom rade i sa ljudima koji budu me davali potporu, pomoćnici, šefovi službi, obećavam da će osnovni princip biti pomaganje privrednicima jer znamo da su oni osnova punjenja budžeta kantona federacije, a indirektno punjenja budžeta same općine Čelić. Šta bi još htio da ovdje istaknem? Podrška masovnom sportu. Ja sam to skoro istekao kada je bio neki turnir u Ratkovićima gdje su organizovao čovjek iz Mrama turnir i to je bio najveći događaj zadnje 4 godine na općini Čelić. Sramotno je da čovjek iz druge općine organizuje tako Čelića, u ovom priliku još jednom zahvaljujem. Od nekih 7 klubova, fudbalski, od drugih sportskih udruženja, mi samo sad trenutno funkcionišemo sa 3 nogometna kluba na području općine Čelić. Možda sam više puta spomenuo, a mi smo jedinstveni po tome, nažalost, u Tuvalskom kantonu. Što bi još istakao, moramo ovdje znači dati maksimalnu podršku pojačanju infrastrukture općine Čelić kroz vodosnabdijevanje, jer postoje i mjesne zajednice u 21. vijeku, u 2020. godini, na području općine Čelić, a moram ovom prilikom reći naše mjesne zajednice Korač, koji su bili ovdje sa nama od 92. do 96. i njima moramo dati nesvečnu podršku koji u 21. vijeku nemaju riješenu vodu i kanalizaciju. Od 2020. godine prioritet infrastrukturne radnje ove općine mene kao načelnika će biti rješavanje tih problema u ovim mjesnim zajednicama gdje nemaju riješenu infrastrukturu, a posebno vodosnabdijevanje. Zaštita okoliša. Mi smo godinama izdvajamo financijska sredstva za deponiju u Bijeljini. A mi i dalje, ja sam to naučio već više puta isticao, otpadom smeće i otpad od fizičke lica izlazimo samo 2 km od centra Čelića. Možete zamisliti na koji način mi pokušavamo zaštiti građane od kojekakvih bolesti i zaštiti u životnu okolinu. Da ne dužim. Znači, ja molim sve građane općine Čelić predstavnike političkih partija koji su ovdje prisutni, predstavnici drugih političkih partija koji će biti tako da sadamo na 70 dana, da damo podršku meni kao kandidata za načelnika i ovim političkim partijama koji nesebično daju, koji će nesebično nesvima dati podršku meni kao kandidatu za načelnika. Na kraju bih rekao da se nikada nisam bojao izazova, kada se nisam bojao kao maloletni borac sa 16,5 godina da budem borac i da obiđem mnogo ratišta u Bosni i Hercegovini, ne vidim ni jednog razloga zašto bi se bojao ovog izazova kandidature za načelnika općine Čelić. Smatram
sa 45 godina koje sam napunio 18. prije neki dan, da uz potporu ljudi koji su danas ovdje većina prisutni, mogu nesebično i sigurno dati razvoj ove općine i dati ravnopravnost svim građanima hoće bez obzira na nacionalnu i političku opredjeljenost i ovom puta želim istaći da ću dati nesebičnu podršku da bude načelnik Rukovoda bez obzira na nacionalnu i političku pripadnost. Još jednom na kraju želim se zahvaliti ovdje prisutnim kolegama, svim političkim partijama, prisutnim građanima, kako i medijima koji ste došli danas na predstavljanje mene kao kandidata za načelnika općine Čalić. Hvala vam.